moje ime je Bruna. Ja sam Lara. I mi smo učenici Ekonomske škole Braća Radić. I ovdje smo da porazgovaramo o pitanjima vezana za oštećenje vida s učenicom Ivom Baraban. Jeste li rođena s hendikepom ili se on javio kasnije? Ja sam rođena s mrenom i poslije sam išla na ugradnju leđa. Kako su bile reakcije tvojih vršnjaka u školi? Pa normalno sve okupila sam se u društvo koji su drugi. Jesu li nastavnici tijekom tvog obrazovanja primjenjivali individualizirani pristup? Ne. Sam dobivala planove ploče i to je to. Tko ti je najviše pomogao savladati teškoće u učenju? Pa roditelj, obitelj, u školi profesori, tako znam kako se s tim živi. Je li ti netko pomogao u vidu profesionalne orijentacije za osobe oštećenog vida? Ne. Tko ti je najviše pomogao u osamostaljivanju i pripremanju za život i kako? Pa ja sam s tim rođena, tako da sam s tim od rođenja. Pa to, odrasla sam u obitelji, eto, nisu me naučili, da kažem. Znači da nije bilo nekakvih negativnih iskustava? Da, nije. Je li inkluzija dovoljno prisutna u stvarnom životu i jesu li osobe sa smanjenim mogućnostima dovoljno integrirane u svakodnevni život? Pa mogu bi se reći, mogu navesti primjer kad sam upisivala srednju školu. Htjela sam upisati jedno zanimanje, onda kao to je nezgodno zbog vida, onda su kao rekli, eto možeš prodavača. A i to ono isto su sitne cijene, deklaracije i sve ono kak i to pisat sam eto. Pisala sam to tako da mogu ići dalje 4. I što bi po tvojom mišljenju trebalo promijeniti u društvu kako bi se osobe sa smanjenim mogućnostima lakše uklopile u svakodnevne aktivnosti? Pa ne znam, ja sam se s tim navikla već živjeti, ali ne znam stvarno šta mogla promijeniti, ali ja sam već na to navikla. Dobro, hvala Iva. Govoriti s našim drugim sugovornikom, odnosno bivšim učenikom naše škole, Daliborom Vlakom. Jeste li rođeni s vašim hendikepom ili se on javio kasnije? On se javio kasnije u mojoj 12. godini i to doslovno u 3 mjeseca sam izgubio skoro, potpuno vidio. S kojim ste se problemima vezanim za vaše stanje susretali u ranijem djetinjstvu? To su uglavnom bila nekakva ograničavanja što mogu napraviti, što ne mogu. Nisam previše bio zabrinut zbog toga, zato što sam već s tih 12, zapravo 17 godina krenuo u području u kojemu se danas bavim, to je informacijska sigurnost, tako da sam se više okupirao s tim stvarima nego sa nekakvim problemima koji su prouzročeni zbog mog problema. Kakve su bile reakcije vaših vršnjaka u školi? Pa, možda sam imao takvu sreću, ne znam, nisam imao sa vršnjacima problem, tipa da su me osuđivali ili zatrkivali, tako u tom smislu ne, dapače, odnosno podršku. Jeste li bili uključeni u redovni proces obrazovanja ili ste se obrazovali u specijaliziranom centru za slabovidne i osobe oštećene? Ne, bio sam u redovnom postupku obrazovanja. Jesu li vaši nastavnici tijekom vašeg obrazovanja primjenjivali individualizirani pristup? Mislim da u srednjim školama u Hrvatskoj ne postoje oni programi koji postoje u osnovnim školama, ali imao sam pomoć od strane profesora. Na koji način su vam pomagali da savladate teškoće u učenju? Tipa recimo, imao bi recimo usmeno bi odgovarao, ne bi pismeno recimo pisao. Koje je vaše zanimanje? Inženjer za informacijsku sigurnost. Kako ste se odlučili za odabir tog zanimanja ili vam neko pomogao ili ste sami uvidjeli da to najbolje odgovara vašem zdravstvenom stanju? Zapravo kad sam obolio, majka je kupila računalo koje je bilo namijenjeno da učim svoju redovnu nastavu koju ja nažalost nisam učio, nego sam počeo učiti ovo što kažem danas. Radim tako da sam nekako valjda znati krenuo s tim jer danas sam u to području. Postoje li pomoć u vidu profesionalne orijentacije za osobe oštećenog vida? Pa postoje razne, razni programi gdje se korisnici mogu uključiti i onda kroz te programe dobiti nekakav oblik pomoći, tipa recimo pas vodič za osobe sa oštećenim vidom. Mada koliko posjedujem informacije ne može ga svatko dobiti.
iako Hrvatski savez slijepih kaže da može, ali prema barem mom saznanju ne. Za druge oblike pomoći ne znam, iskreno nisam ni čuo, niti sam puno istraživao. A na koji način se pomaže osobama oštećenog vida u osamostaljivanju i pripremanju za život? Ja osobno nemam takva saznanja da možda postoji nekakva institucija gdje se korisnik sam mora javiti, pa onda kroz kažem neki program da ga se usmjeri, mada to je jako teško. Evo jedan konkretan primjer. Mnoge osobe koje su s oštećenim vidom, recimo, su u IT sektoru. To je lagano. Doma si u sobi, radiš na računalu i imaš pristup cijelom svijetu. Međutim, naše hrvatske tvrtke su se dosjetile kako eliminirati takve osobe, niko ne želi imati osobu s invaliditetom kao zaposlenika, čast iznimcima, ali stavili su u opis, uložu opis posla, u uvjet, znači nas koji bi se prijavljivali na posao, da moraš imati položen vozački ispit. Recimo konkretno ne mogu položiti. Kojim zanimanjima se osobe oštećenog vida najviše, odnosno najčešće bave ili koja zanimanja se savjetuju? Znam da se savjetuju zanimanja iz IT područja, opet kažem zbog jednostavnosti i oprema je danas takva da se jednostavno može na kraju koristiti i računalnom opremom. Uglavnom je to IT, mislim, ne znam, nisam čuo za neke druge poslove. A kakva su bila vaše iskustva sa reakcijama iz okoline? Pa nisam ja, opet kažem, ja nisam imao neka loša iskustva, možda sam se tako i postavio tada, ali ne, mislim, ja sam proputovao ne znam koliko zemalja svijeta. I mislim, mogu evo jedan primjer, da s čim sam se susreo, to ću pamtiti uvijek, u Francuskoj, gdje sam imao jedno predavanje, treningu do tjedan dana. Došao sam u hotel gdje mi je gospođa, to je sve bilo naprijed rezervirano, plaćeno, gdje sam nekakav dokument morao potpisati prilikom ulaska, što sam ja naravno zamolio gospođu ako mi može precizno prstom pokazati gdje se moram potpisati, što ona je učinila i ja sam se potpisao i ona je mene pitala da imam problem sa vidom, rekao da. I onda je ona imala slušalicu na francuskom je nešto, ja ne znam, francuski. I nešto manje od minute došla jedna druga djevojka koja je zapravo asistent njihovim gostima koji imaju, evo recimo kao ja, problem s vidom, koja me onda odvratila u sobu i pokazala mi gdje se što nalazi. Ono što je zanimljivo, ona je sutra dan do podne, mislim da oko 10 ujutro bilo ponovo došla kod mene u sobu, pokucala, ja sam otvorio i ona je rekla, došla sam vam pročitati današnje dnevne novosti. Mislim, meni bilo... Kad budete jednom išli po hotelima u Hrvatskoj koji ćete vidjeti, to nećete doživjeti nikad od nas. Što bi po vašem mišljenju trebalo promijeniti u društvu u odnosu na osobe sa smanjenim mogućnostima? Definitivno više ovakvih druženja, edukacije, više programa koji su posvećeni djeci sa ne samo s oštećenim vidom, nego i s drugim poteškoćama. Definitivno veća uključenost cijele zajednice, ne može to samo individualac ili jedna organizacija rješavati ili jedna škola, to mora cijelo društvo sudjelovati u tome. Je li inkluzija dovoljno prisutna u svakom životu, jesu li osobe sa smanjenim mogućnostima dobro integrirane u svakodnevni život? Nisu, nažalost. Mi barem ovdje nemamo razvijenu tu svijest o tom problemu. Zapravo, recimo, ako slabije vidiš, znači ne možeš raditi neke stvari. Da, to jest istina, ali u poslovanju, mislim, osoba sa oštećenim vidom dosta toga može raditi, posvetiti se poslu kao i bilo tko drugi. Hvala. Hvala vam.